Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik N1 televizije. Vijest dana je prometna nesreća ministrice Žalac. U prijepodnevnim satima ministrica Gabrijela Žalac svojim je vozilom naletjela na 10-godišnju djevojčicu koja je od udara zadobila teške ozljede te podvrgnuta operaciji potkoljenice. Izvan je životne opasnosti. Ministrica u trenutku nesreće nije imala važeću vozačku dozvolu. A u Dnevniku pogledajte i ove priče. Unatoč odluci Koruške crkve da zabrani misu na Blajburgu, blajburški vod poručuje da oni od lokacije ne odustaju i traže alternativno rješenje za održavanje mise. Nakon sastanka stručnih službi Ministarstva unutarnjih poslova i Ravnateljstva policije zbog legitimiranja novinarke Đurđice Klancir u redakciji Net.hr-a, iz MUP-a su ponovili da u tom slučaju nije prekršen zakon, ipak najavili su izmjene pravilnika. U Srbiji danas prosvjedi protiv vlasti i nasilja, uživo smo na ulicama Beograda. A novi prosvjedi i na ulicama Venezuele, glavni grad bez struje. Ministrica regionalnog razvoja Gabrijela Žalac u prijepodnevnim satima vozilom je udarila dijete koje je prelazilo ulicu Čirila i Metoda u Vinkovcima. Mi odmah odlazimo u Vinkovce gdje je i naša reporterka Katarina Brečić. Katarina, za početak, o kakvim se točno ozljedama radi i u kojem je stanju djevojčica trenutno? 10-godišnja djevojčica dobila je ozbiljne povrede desne potkoljenice, radi se o nekoliko lomova. Prvo je odvezena u Vinkovačku bolnicu, a potom prebačena u KBC Osijek gdje je u poslijepodnevnim satima podvrgnuta operaciji. Djevojčica nije u životnoj opasnosti i trebala bi se u potpunosti oporaviti, kako su rekli liječnici s KBC-a Osijeka. U večernjim satima trebala bi posjetiti sama ministrica Gabrijela Žalac. 10-godišnja djevojčica je u dobrom općem stanju, van životne opasnosti, adekvatno zbrinuta u općoj bolnici Vinkovci, došla nam negdje oko 1 sat popodne, 13 sati, stradala je u prometu, ozljeda je desne potkoljenice prijelom, sasvim korektno zbrinuta i ne očekujemo nikakve teške posljedice, mislim da će proći možda i sa konzervativnim tretmanom. Dakle, namještanjem pod anestezijom, djevojčica je prisvjesna, svo vrijeme nama je davala sve podatke, dakle, nema nikakvih drugih ozljeda osim tog prijeloma. Pa to je uobičajeno, vrlo često u toj dobi djeca koja i ne budu ozlijeđena u prometu, padnu s bicikla ili slično, ili u nogometnoj utakmici, tako je mogu slične prijelome dobiti i to se lijepo zbrine u toj dobi poslije tih operacijskih zahvata, minimalne invazivne tehnike pristupa, djeca gotovo nema nikakve posljedice. Katarina, ministarstvo se priopćenjem oglasilo tek iza 14 sati i napominju u njemu da je dijete izletjelo pred vozilo ministrice i to na neobilježenom dijelu. Kako točno izgleda ulica gdje se nesreća dogodila? Pa radi se o tipičnoj slavonskoj ulici, ne, ovdje nema nikakvog obilježenog pješačkog prijelaza. Prošli smo ovu ulicu, o dugačkoj ulici se radi, nigdje nema pješačkog prijelaza, tako da u biti svi koji prelaze, ajmo reći, idu na vlastitu odgovornost, odnosno ono što su nam u MUP-u rekli u ovim ovakvim situacijama, da pješak treba biti posve siguran da je sigurno prijeći ulicu. Ovdje se u 10 sati ujutro to i dogodilo, kada je dijete, kako kažu, ne samo u ministarstvu, nego i u policiji Vukovarskoj, Srijemskoj, da je dijete izletjelo pred automobil ministrice Žalac. Ona je podvrgnuta alkotestu. Alkotest je pokazao 0,0 promila. Ono što je zanimljivo je da su uočili da nema važeću vozačku dozvolu. Niti u policiji, niti u vladi nisu mi znali reći koliko dugo je ta vozačka dozvola nevažeća, no ministrica je na licu mjesta platila kaznu za taj prekršaj od 500 kuna. Sada je pitanje hoće li DORH podignuti optužni prijedlog protiv ministrice Žalac zbog izazivanja prometne nesreće. Ukoliko to odluče, moglo bi to biti po kaznenom zakonu optužni prijedlog za izazivanje nesreće iz nehaja, zbog čega joj prijeti do 3 godine zatvora. Naravno, korak je idući na DORH-u, a za sada su i u ministarstvu i u policiji rekli da maltene nije njezina pogreška, odnosno da je to dijete podletjelo pod njezin automobil. Sama ministrica živi svega 500 metara od ovog mjesta gdje se ja sada nalazim. Vozila je svoj osobni automobil Peugeot 308. Pitala sam u vladi
radi, zašto nije koristila usluge službenog vozača, rekli su da je vjerovatno obavljala nešto privatno. Bila je ovo uživo naša reporterka Katarina Brečić. A moj gost u ovom trenutku u studiju je Željko Marušić, prometni stručnjak. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar večer. Evo, za početak vidjeli ste u ovom javljanju kolegice Brečić kako izgleda ta ulica. Dakle, nije ni na jednom mjestu, ona je oko kilometar i 100 km i 200 dugačka, ni na jednom mjestu nije označena zebra, pješački prelaz. Kako se konkretno smije, kako se pješak mora ponašati u takvoj situaciji? Pa tu su svi sudionici u prometu dužni poštivati temeljna pravila. Kad su pitanje pješaci, oni moraju pogledati mogu li sigurno prijeći cestu. Međutim, tu je temeljna odgovornost na vozačima, prvenstveno iz toga što tu mogu biti i djeca, starije osobe. Dakle, tu vozač je dužan poštivati temeljni članak Zakona o sigurnosti prometa na cestama, to je članak 51 stavak 1, da citiram, da je vozač dužan brzinu kretanja vozila prilagoditi osobinama i stanju ceste, vidljivosti, preglednosti i atmosferskim prilikama, te stanju vozila i tereta kako bi se mogao pravodobno u svakoj situaciji zaustaviti. Ovdje vozači se prekršila u tom najvažnijem članku niz odredbi. Prvo, nije se prilagodila osobinama i stanju ceste, nije se prilagodila stanju svog vozila, jer to vozilo nema primjerice autonomno kočenje. I upravo zbog ovih situacija i ovakvih prekršaja, ja sam već godinama zagovarao da se pooštre kaznene odredbe i srećom Vlada išla u pooštravanje. Recite mi jedna isto bitna stvar. Neki će reći, svakome se ovo može dogoditi. Svakome se može dogoditi da ti dijete istrči pred auto koliko god oprezan bio. Kako gledate na taj argument? Više puta sam komentirao takvu tvrdnju. Ja kažem svakome ko misli da može udariti dijete koje istrči, neka iskida vozačku dozvolu. Svako ko misli da može usmrtiti neko, neko to isto napravi. Ja bi to prvi napravio. Dakle, vi kad krenete u vožnju, prvo morate biti sigurni da imate važeće dokumente. I onda trebate prilagoditi vožnju propisima i uvjetima. Ovdje smo vidjeli ministrica, ovdje, dakle, nije imala važeću vozačku dozvolu. Ovdje je napravljen niz, rekao bih, ozbiljnih, teških prekršaja i ovakve stvari se ne smiju događati. Naime, ovdje je posebna okolnost što je tu u pitanju dijete i cijela okolnost je takva što smo imali sreću. Dakle, dinamika vozila ovako je mogla izazvati tragičan slučaj. Dakle, imate niz situacija kada okolnosti budu sretne ili nesretne. Ovdje je bio sretni ishod, su razmjerno, to su teške ozljede, ali one su razmjerno još uvijek ne preteške. Ali mi moramo svi koji sjedamo za volan biti maksimalno odgovorni, jer u svakom trenutku možete ugroziti druge i sebe. Kako se poruka za kraj, da vas pitam, šalje sjedanjem za volan s nevažećom vozačkom dozvolom? Loša poruka. Dakle, ovdje je riječ o nizu teških i najtežih prometnih prekršaja. Ja apeliram na sve da to ne rade, ali ponavljam, dobro je što je u proceduru išao paket mjera gdje će se teže kažnjavati najteži prometni prekršaj. Gospodine Marušiću, hvala vam na gostovanju. Hvala vama. A mi se okrećemo našoj idućoj priči. Unatoč odluci Katoličke crkve u Koruškoj, počasni blajburški vod ne odustaje. Traži se alternativno rješenje za misu, a u pregovore je uključena Hrvatska biskupska konferencija. Desnica tvrdi da je odluka iz Austrije politička, a ljevica aplaudira Austriji i tvrdi ovako bi se i Hrvatska trebala pozabaviti ustaštvom. Bez obzira na vijesti iz Austrije da tamošnja biskupija ove godine neće dozvoliti svetu misu za stradale na Blajburgu, organizatori komemoracije ne odustaju. Predstoji jedan dijalog i sa crkvom u Austriji, uključit ćemo i Hrvatsku biskupsku konferenciju i biskupsku konferenciju Bosne i Hercegovine.
Ovo je loša poruka koja ide na ruku ekstremistima. I drugi članovi Voda vjeruju da stvari ipak nisu gotove te najavljuju daljnje razgovore. Novim vijestima od HBK nadaju se u utorak, a u srijedu bi se javnosti po prvi puta trebali i obratiti. Dan nakon odluke Austrijske katoličke crkve iz počasnog Blajburškog Voda neslužbeno poručuju da im se čini da se ova zabrana odnosi samo na održavanje misa od strane biskupa, odnosno smatraju da bi misu ipak mogao održati obični svećenik. Ne dogodi li se niti to, svejedno kažu pozvat će građane na molitvu i polaganje vijenaca. Za njih promjena lokacije ne dolazi u obzir. Komemoracija je pod pokroviteljstvom Hrvatskog sabora. Predsjednik danas na naše pozive nije odgovarao, a jučer je neslužbeno poručio da će razgovarati s organizatorima. Rječiti nisu bili ni članovi vlade. Podržavam izjavu Hrvatske biskupske konferencije. To je sve što vam imam za reći. Mislim da moramo poštivati da se iz vojarne ne šalju političke poruke. Austrija je još lani dala ultimatum da komemoracija mora proći bez jednog incidenta te zaprijetila budućim zabranama. Iako je ustaškog znakovlja bilo manje nego ikada, na koncu je austrijska policija koja je jakim snagama kontrolirala događaj uhitila 5 hrvatskih i jednog slovenskog državljanina. Slažem se s tim da organizator i austrijska država učine sve da neprimjerene ikonografije nema, ali katolička crkva mora organizirati misu za stradale. Istog je stava oko zabrane mise za pokojnike i Ruža Tomašić, koja smatra da je do zabrane došlo pod utjecajem struja iz Hrvatske. Austriju ne bi bilo briga da naši to nisu potaknuli. Dakle, ponavljam, njima je krivo što sve više i više mladi dolazi. Mislim da će ipak biti neki oblik komemoracije na samo Blajburgu? Pa naravno da će biti i vjerujem da će ove godine doći više ljudi nego ikada prije. Ljevica pak poručuje, austrijskim se primjerom Hrvatska davno trebala povesti. Mislim da su možda austrijske vlasti prepoznale trenutak i prepoznali su koliko je zapravo važno ako žele imati jednu čisto konzervativnu, ako hoćete, jedan konzervativni put Austrije, koliko je važno to odmaknuti od fašizma. Iako su neki mediji spekulirali da bi se zbog zabrane mise komemoracija mogla preseliti, a kao lokacija se spominjala Macelj, u Blajburškom Vodu čini se od Lojbaškog polja gdje se komemoracija održava godinama, ne žele odustati. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. A u Šibeniku su osvanuli novi fašistički grafiti. Detalje uređenja spomen parka streljanim antifašistima u Drugom svjetskom ratu na Šubičevcu jutros je predstavio Zoran Restović, predsjednik lokalnih antifašista. No ondje su ih dočekale nacističke i fašističke poruke kojima su nagrađeni spomenici žrtvama fašističkog terora, i to slovo U, te kukasti križevi, ali ispisani naopako. Vandali su u natpis na glavnom zidu spomen parka, ovo za Madrid, upisali znak anarki, kojim su se vjerojatno htjeli osvetiti za nedavno šaranje po grobu Ante Pavelića u Madridu, piše tako Šibenikin. U ravnateljstvu policije održan je sastanak stručnih službi Ministarstva unutarnjih poslova i ravnateljstva policije. Povod sastanka bilo je konkretno postupanje prilikom provjere identiteta novinarke Đurđice Klancir. Sukladno važećem zakonu o policijskim poslovima i ovlastima, policijski službenik provjerava identitet osobe uvidom u njenu osobnu iskaznicu ili drugu javnu ispravu s fotografijom, a iznimno na temelju iskaza osobe čiji je identitet provjeren. Konstatirano je da, sukladno navedenom zakonu, policijski službenici prilikom postupanja prema novinarki Đurđici Klancir nisu povrijedili zakon. Pa iako su se očitovali kako zakon nije prekršen, u MUP-u dodaju i da će, uvažavajući činjenicu da policijsko postupanje može dovesti do subjektivnog osjećaja nelagode, a kako bi se izbjegle takve situacije, predloženim izmjenama i dopunama zakona i pravilnika detaljno urediti ovu materiju. Predsjednik SDP-a Davor Bernardić dan provodi u Požegi. Tamo između ostalog se osvrnuo i na slučaj novinarke Klancir, ali podsjetio na jedan napad na novinara koji se dogodio upravo u Požegi. Nasrtaj, ako se sjećate, od strane bivšeg gradonačelnika Požege na novinara, jel? Posebno je to zanimljivo danas gledati u kontekstu sve većeg gušenja, pokušaja gušenja novinarskih sloboda u Hrvatskoj, gdje su se prošli tjedan novinari na prosvjedu zapravo prikazali kakvo je zaista stanje novinarstva u Hrvatskoj. I zato će SDP inzistirati da se do kraja rasvijetli tko je dao nalog za zastrašivanje novinarke Net.hr-a, tko stoji iza toga, jer se ova vlada, HDZ,
ne smije koristiti institucije države, represivnog aparata, pogotovo policije, u cilju zastrašivanja novinara u Hrvatskoj i u cilju gušenja novinarskih sloboda. A gost novog dana bio je bivši veleposlanik i novinar Mirko Galić. Također je komentirao stanje novinarstva u Hrvatskoj. 1100 tužbi protiv novinara i protiv redakcija se nalazi ovoga časa u hrvatskim sudovima. To je zastrašujući podatak koji ne može a da ne izazove osjećaj straha i nesigurnosti kod novinara. Pa danas svatko može tužiti novinara i može dobiti saveznika u policiji, što je u ovom slučaju dvostruko teže. Da je policija postupala po nalogu ili inicijativi ili zahtjevu nekog drugog koji nije političar, također bi bio problem. Da je policija ušla u radne prostore bilo kojeg drugog čovjeka, da to nije po profesiji novinar, također bi bilo sporno. Ali kad imate jednu profesiju koja je granična s politikom, kao što je s novinarstvom, koja se po prirodi svog posla nalazi u konfliktu s politikom, kao što se politika nalazi u konfliktu s novinarstvom, to je vječni konflikt. I ako se on ne regulira, prvo zakonom, a drugo ne uspostavi nekakva harmonična praksa, onda vi imate situaciju u kojoj se Hrvatska nalazi, da su danas, novinari danas onako na strelištu i da svatko može gađati u njih. Odlazimo izvan zemlje. U nekim gradovima Srbije nastavljaju se prosvjedi protiv nasilja i vlasti. O tome kako djeluje pritisak s ulice odlazimo provjeriti uživo u Beograd. Tamo nas čeka Ksenija Pavkov. Ksenija, koliko se ljudi okupilo ove subote i djeluje li uopće pritisak na vladajuće? Ja prvom da kažem da ljudi koji vidite iza mene i ovo što čujete sa razglasa nema nikakve veze sa demonstracijama 1 od 5 miliona. Na upitanju je naime grupa pravoslavnih vernika koja već mjesecima svake subote protestuje protiv, evo upravo me ispravljaju, kažu tri godinama, svake subote izlaze na ulice Beograda, protestuju protiv potapanja manastira iz 12. veka koji je zbog izgradnje brane kod Valjeva u Južnoj Srbiji završio pod vodom. Što se tiče demonstracije 1 od 5 miliona, teško je izlaziti sa bilo kakvim preciznim procenama o broju učesnika. U pitanju su hiljade i hiljade ljudi. Broj koji mogu sa sigurnošću da iznesem je broj 14. Naime, ovo je 14. subota kako građani Beograda izlaze na ulice da iskažu svoje nezadovoljstvo aktualnim režimom predsjednika Aleksandra Vučića. Drugi važan broj je broj 80. To je broj opština u Srbiji na koje su umeđu vremenu protesti proširili. Treba reći i da ove 14. demonstracije u Beogradu imaju posebnu simboliku, jer upravo na današnji datum, dakle 9. marta, pre 28 godina, u Beogradu su organizovane prve velike demonstracije protiv režima tadašnjeg predsjednika Slobodana Miloševića. Na ulici je tada izašlo desetine hiljada ljudi, procene kažu između 70 i 150 hiljada, na šta je Milošević odgovorio tako što je na demonstrante poslao tenkove tadašnje Jugoslovenske narodne armije. U protestima koji su trajali više dana, više stotina ljudi je povređeno, poginuo je jedan 18-godišnji demonstrant i jedan policajac. Povod za proteste te 1991. godine je bilo izveštavanje javnog servisa tadašnje televizije Beograd, i upravo će izveštavanje javnog servisa biti u fokusu i večerašnjih demonstracija. Mi se sad nalazimo ispred zgrade RTS-a i čekamo da ovde stigne kolona demonstranata. Naime, kad stignu ovde, oni će se ovde zadržati sat vremena. Organizatori su to najavili kao blokadu upozorenja pod parolom "Dosta smo mi gledali vas, sada ćete vi gledati nas". Najavili su to kao dnevnik Slobodne Srbije. Mi ostajemo ovde, čekamo ih da vidimo kako će to da izgleda. Što se tiče drugog pitanja, a to su efekti demonstracija, treba biti pošten pa reći da su neki od zahtjeva demonstranata ispunjeni. Onaj koji je najglasniji odjeknuo u javnosti je to što je uhapšen nalogodavac paljenja kuće novinara Milana Jovanovića. Ispostavilo se da je nalogodavac napada na novinara bio predsjednik opštine Grocka, inače iz redova vladajuće Srpske napredne stranke. Protesti su možda imali i jedan efekat na koji nisu računali. Naravno, ne mogu sa sigurnošću da kažem da je to efekat ovih demonstracija, ali predsjednik Aleksandar Vučić je početkom ovog mjeseca krenuo u predsjedničku kampanju pod nazivom "Budućnost Srbije", u okviru koje se također širom Srbije organizuju mitinzi podrške Srpskoj naprednoj, dakle vladajućoj stranci. Bila je ovo s detaljima sa još jednog prosvjeda, manjeg, a i onog većeg koji će naići, Ksenija Pavkov.
Napaćeni narod Venezuele već mjesecima bez hrane i lijekova. Sada trpi nestašice struje. Cijeli je Caracas noćas bio u mraku, a neopremljene bolnice izvijestile su o nekoliko smrtnih slučajeva pacijenata. Vlasti i oporba međusobno se optužuju za diverziju, a jedni i drugi danas ponovno izlaze na ulice. Glavni grad Venezuele u potpunom mraku. Stanovnici na rubu snaga pale svijeće i pokušavaju preživjeti. Para poner la mascarilla, echarle la solución y luego echarle la gotica y para que, ¿cómo se llama? Ponesino la mascarilla. Seledonija za sad nije životno ugrožena, ali nekoliko pacijenata u gradskim bolnicama noćas nije preživjelo jer se agregati nisu uspjeli na vrijeme upaliti. Uz nestašice hrane i vode, stanovnici su iscrpljeni. Congelador una insulina de unos amigos que están en Puerto Ordaz. Tenemos más de 24 horas sin luz. Estamos preocupados porque no sabemos si la insulina se dañó. El tiempo por ese tema médico. El nivel de la comida en nuestra casa tuvimos que salir a comprar porque si no hay cocina con gas, la cocina eléctrica no funciona. Vlasti i oporba međusobno se optužuju za sabotažu i pozivaju ljude na ulice. U oporbenom prosvjedu došlo je do sukoba s policijom. Vođa oporbe Juan Guaido nastoji povećati pritisak na predsjednika Madura, no vojska i policija još su čvrsto u njegovim rukama. Una diálisis y no hay gente que necesita un medicamento para el corazón y no lo hay, señor. Necesitamos libertad y se lo dice alguien que era revolucionario y se casó. Prosvjedi su najavljeni za cijeli vikend i to s obje strane. Maduro kormilo ne misli prepustiti bez borbe. Mila Moralić, N1, Zagreb. Rezultat prosvjeda u Alžiru, više je od 100 ozlijeđenih nakon već trećeg petka tijekom kojeg tisuće ljudi prosvjeduju protiv pokušaja predsjednika da izbori peti mandat. Liječnički izvori potvrdili su da ljudi imaju ozljede od kamenja i gumenih metaka te suzavca koje su upotrijebile snage sigurnosti. Uhićeno je 195 ljudi i ozlijeđeno je i 112 policajaca. Cilj masovnih prosvjeda je spriječiti aktualnog predsjednika da peti put osvoji mandat. A novinari Daily Telegrapha u Londonu su pronašli odbjeglog indijskog tajkuna optuženog za pronevjeru 1,5 milijardi funti, što je najveća prevara u povijesti Indije. Nirav Modi mirno šeće ulicama Londona gdje živi u 8 milijuna funti vrijednom stanu na West Endu. Modni je draguljar čiji nakit nose brojne hollywoodske zvijezde, a pobjegao je nakon optužbi za pronevjeru novca iz državne banke u Indiji. Nemam komentara, bio je njegov jedini odgovor na brojna novinarska pitanja, između ostalog i na ono je li zatražio politički azil u Ujedinjenom kraljevstvu. A umrlo je novorođenče takozvane Isilove nevjeste, Shamine Begum, potvrdila je to kurdska humanitarna organizacija. Begum je sa samo 15 godina iz istočnog Londona otišla u Siriju i pridružila se ISIL-u, a u središte svjetske pozornosti došla je nakon javnog apela da je britanska vlada primi natrag u zemlju. Beba je rođena u veljači u sirijskom izbjegličkom kampu i jedna je od 100 koliko ih je umrlo zbog nedostatka hrane, vode i lijekova. Begum je javno molila vladu u Londonu da joj dopusti povratak kako bi dijete rodila u Velikoj Britaniji. Dvoje njezine djece već je umrlo u Siriji. No britansko ministarstvo unutarnjih poslova oduzelo joj je državljanstvo zbog povezanosti s terorizmom. Vraćamo se u zemlju povodom završavanja SDP-ovog tjedna ravnopravnosti. Predsjednik i članice te stranke podsjetio je na neravnopravan položaj žena u društvu jer su slabije plaćene od muškaraca za isti posao. Neravnopravne su u vlastitoj kući, neravnopravne kad je u pitanju mirovina jer imaju 22% manju mirovinu i to uz rastući val nasilja nad ženama, te poručio da se tome mora stati na kraj. Iako je Istanbulska konvencija izglasana, ona se u praksi ne provodi i upravo danas iz Požege SDP je poručio da se nikada ne smije dogoditi da bez obzira na politički utjecaj ovdašnjeg župana ili bilo kojeg lokalnog dužnosnika, procesi za obiteljsko nasilje prođu nekažnjeno.
Istanbulska je ratificirana lani u travnju, a stupila je na snagu 1. listopada i očito je da je mi nismo dočekali spremni. Iz svih ovih slučajeva koje saznajemo, koje vidimo, s obzirom na praćenje stope nasilja rodno utemeljenog nasilja koje je u porastu, s obzirom na činjenicu da je nasilje sve brutalnije, s obzirom na činjenicu da stopa femicida u Hrvatskoj raste iz godine u godinu, mislim da smo trebali učiniti više. Upravo zbog toga je izuzetno važno da se cijeli sustav, dakle, stavi u funkciju borbe protiv nasilja, da se kroz škole promovira kroz građanski odgoj koji nažalost još uvijek nije u školama krenuo onako kako je zamišljen, da se kroz edukacije policijskih pravosudnih službenika radi na tome. Nažalost, mi smo dakle unatoč tome što smo kao država ratificirali Istanbulsku konvenciju, pomaka pozitivnih u tom smislu nema. Naprotiv, čini nam se da u zadnje vrijeme čak je i izraženiji, odnosno veći broj situacija gdje bi se upravo zbog Istanbulske konvencije trebale stvari popraviti, a imamo obrnutu situaciju. A državna tajnica Margareta Mađerić pak poručuje kako se Istanbulska konvencija u Hrvatskoj primjenjuje. Naravno da se primjenjuje, upravo je i povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama prošle godine potpisana i međuresorna suradnja između nadležnih ministarstava koji trebaju provoditi Konvenciju Vijeća Europe u borbi protiv nasilja nad ženama i stvoren je nacionalni tim, oformljen je nacionalni tim koji ima za svrhu i cilj kvalitetno provoditi konvenciju i u konačnici sve ciljeve koji su u njoj postavljeni, a ono što je najvažnije, prevenirati i suzbiti svaki oblik nasilja, posebice obiteljskog nasilja, nasilja nad ženama i nasilja nad djecom. Vladajuća koalicija će, prema pisanju Jutarnjeg lista, na sastanku idućeg tjedna odbaciti opciju da država plati trošak u iznosu većem od 8 milijardi kuna za spas Uljanik grupe i brodogradilišta. Iako još neslužbeno, jedna od opcija je da vlada spasi 3. maj u procesu restrukturiranja neovisno o stečaju, dok će brodogradilište u Puli ići u stečaj i to s likvidacijom. Iako još nema formalne potvrde, vlada je, navodi Jutarnji list, donijela odluku o tome da se kupcu broda Jaružala, koji se gradi u Uljaniku, plati 22 milijuna eura za dovršetak izgradnje, a ta će kompanija odustati od naplate jamstava državi u iznosu od 1 milijardu kuna. A vremensku prognozu donosi nam Dorijan Ribarić. Dobar večer. Nastavlja nam se iznad prosječna toplina. Današnji dan u znaku razvedravanja nakon tek blagog poremećaja i oblaka koji su ubrzo napuštali naše krajeve, nešto se dulje zadržali tek na krajnjem jugu zemlje. Glavnina vlage sutra sjevernije od nas. U takvim okolnostima prema večeri tijekom iduće noći barem djelomice vedro, uglavnom uz one visoke, tanke, slivite oblake. Nešto više oblaka ipak bit će na krajnjem sjeveru zemlje, ali ostaje suho. Dan je na jugu pretežno sunčano, a drugdje uz postupan porast na oblake, ali neće to još biti oni tmurni oblaci. Oni će se najprije, kako to inače biva uz južinu, skupljati na Kvarneru i u Gorskome kotaru, gdje će rasti vjerojatnost za kišu, ali uglavnom još uvijek samo slabu rosulju. Sutra vjetrovitije nego danas. Puhaće umjereno ponegdje jak jugozapadnjak, a na moru sve češće jugo. Najniže temperature tijekom iduće noći ostaju razmjerno visoke i zanimljivo podjednake u većem dijelu zemlje. Bit će između 7 i 10 stupnjeva, malo niže samo u gorju i ponegdje u zaleđu Jadrana. Najviše dnevne temperature slične ili tek malo niže nego danas, uglavnom od 15 do 19 Celzija, ali će se zbog vjetra ipak činiti malo manje toplo. Sutra će se uz jačanje južine dodatno pogoršavati biometeorološke prilike, osobito poslije podne, bit će tu i nesanice i glavobolja, a to sve najavljuje značajnu promjenu vremena koja će nas zahvatiti u ponedjeljak. Uz jače naoblačenje, posuda kiša, na Jadranu moguće izraženiji pljuskovi i grmljavina, a u drugome dijelu dana zapuhat će sjeverac i bura, pa će uz osjetan pad temperature čak pasti malo snijega u gorju. Utorak će bura dodatno pojačati i proširiti se duž cijele obale te donijeti razvedravanje. Biće osjetno hladnije, osobito ujutro, kada na kopnu valja računati na mogućnost pojave mraza. U srijedu u početku mirnije i sunčanije, ali ubrzo slijedi novo jače naoblačenje s kišom u gorju snijegom. Iskoristite tako još uvijek ovaj pravi proljetni vikend, jer čini se druga polovica mjeseca neće biti ovako topla, već samo prosječna. Toliko, vidimo se.
A informacija za kraj koja se tiče Gabrijele Žalac, ministrice, za sve one koji se pitaju hoće li nakon prometne nesreće, odnosno nakon vožnje bez važeće vozačke dozvole podnijeti ostavku, stiglo je priopćenje Vlade u kojem kažu ostavku ministrica nije podnijela, niti to očekujemo. Radi se o nesreći koja se nažalost može svakome dogoditi u prometu. Radi se o prekršaju koji nema veze s nesrećom i kaznu je odmah podmirila. Ovime smo stigli do kraja prvog dnevnika. Ostanite uz nas do onoga u 22 sata, a ne zaboravite i na naš portal n1info.com, ali i društvene mreže. Hvala vam na pažnji.